31. sjednica Općinskog vijeća Posušje, posljednja u 2023. donijela je glasanje o prijedlogu proračuna ove općine za 2024. godinu. Pa je, naravno, bilo je očekivano da se vijećnici uključe, da daju svoje prijedloge, amandmane, sugestije, sve ono što vide, pitaju, traže, da li bi se njihovi zahtjevi na bilo koji način mogli uvrstiti kroz taj dio proračuna. Naravno, taj dio proračuna imao je do 10 dana su mogli svi građani udruge donositi svoje prijedloge i amandmane u općinu Posušje. Nakon toga su oni u dogovoru sa službama, načelnikom općine i svim koji sudjeluju u tome vidjeli što se može kome dati, uvrstiti, pomoći, napraviti, tako da proračun općine Posušje ovim današnjim raspravama je zaključen. Pa ne, on je dosta razvojni, predviđeni su svi oko 15 miliona, ali evo kažem, sve predviđene kapitalne investicije u svemu tome, sve ono što je planirano da bi se uspjelo raditi je stavljeno u proračun. Pa i sama rasprava oko proračuna, ona nije bila nešto žučna, bila je jako korektna, ja bih se zahvalio svim vijećnicima na ovako korektnim izlaganjima, nastupu. Ostatak sjednice su bile uređenje dosta nekih prostornih planova, usvajanje, zamjene nekretnina, oblikovanje parcela koje vlasnici već posjeduju vezano za lokalne puteve i taj dio, tako da je to išlo baš glatko, kako bi rekli, onaj u našem ovom poslu. S načelnikom Begićem komentirali smo implementaciju proračuna te se osvrnuli na proteklu 2023. godinu. Evo što se tiče samog proračuna, prije svega izrazito mi je zadovoljstvo što smo ga usvojili u ovoj godini, u kalendarskoj godini, kao i svake godine do sada. Normalno da je najviše bilo rasprave oko samog izmjene i dopune proračuna za ovu godinu, odnosno rebalansa i proračuna za sljedeću godinu. Rasprava je bila onako dosta konstruktivna, usvojili smo jedan amandman gdje smo uvrstili određena sredstva, odnosno točno 65.000 konvertibilnih maraka za izgradnju dvorane u osnovnoj školi na Vraniću. Ove ostale amandmane nismo još su bio točnije jedan amandman koji nismo uspjeli usvojiti, odnosno čini nam se da je onako nerezonski uzimati određena sredstva od našeg javnog vrtića pa prebacivati na privatne, tako da smo to morali odbiti, a sve ono ostalo, evo što se tiče projekata koji su bili predviđeni u proračunu za sljedeću godinu, smo ukalkulirali kako naša sredstva su financiranja, tako i financiranja sa viših razina vlasti. Također smo, evo kažem, uklopili u to sve kapitalne infrastrukturne projekte kao i taj socioekonomski razvoj koji nam je, evo, ovdje u općini Posušje posebno potreban. Mogu nabrojiti evo samo par kapitalnih nekih projekata koji smo uvrstili u proračun za sljedeću godinu, kao što su izgradnja, početak izgradnje kolodvora, kao što su izgradnja logističkog centra, kao što je izgradnja četvrtog krila, odnosno dvorane nove osnovne škole, nastavak izgradnje vodovoda, javne rasvjete, nogostupa i cestovne putne infrastrukture na prostoru naše općine Posušje i ostalih, evo, projekata poput, evo, nastavak uređenja parka na Mljakuši 3 i početak izgradnje igrališta, odnosno nove zelene površine u naselju Carski Gaj. Gospodine Begić, spomenuli ste da ste u nekom predviđenom roku usvojili proračun za 2024. godinu, no kad je još uvijek tekuća 2023. u pitanju, jeste li zadovoljni učinjenim, što je radilo općinsko vijeće, što ste radili vi osobno i cijela je li zajednica u ovoj godini koja još traje i postoje li neke stvari koje su se možda mogle malo bolje ili postoje li nešto što je onako dobro i poželjno za istaknuti? Pa evo, uvijek se može malo bolje, svi mi možemo malo bolje, ali evo, svi smo mi ograničeni, svi mi znamo što treba, međutim ograničeni smo nekakvom mogućnosti, odnosno sredstvima, financijama kojima raspolažemo. Mogu sad je prošlo, ovu godinu smo dosta napora, evo kako je istaknuto i na sjednici općinskog vijeća, uložili u sami šport, odnosno športsku infrastrukturu, posebno stadionu Mokri Dolac, to nam je bio cilj u ovoj godini, stoga su i najveći dio sredstava stvarno otišlo za izgradnju javne rasvjete, za proširenje pomoćnog terena i za postavljanje umjetne
trave na pomoćnom terenu. Tu smo uz jedan dio mali naših sredstava svakako dobili sredstva sa viših razina vlasti, što nam je puno znatnije ili bolje olakšalo samu realizaciju tih projekata. Svakako suradnja sa vijećem je bila izrazito zadovoljavajuća, svakako da evo oporba imala i konstruktivnih prijedloga koje smo neke uvažavali, neke i nismo. Međutim, taj odnos mislim da je bio po meni zadovoljavajući i evo, želio bih da i ova godina koja je ispred nas prođe u istom tonu, a kažem što se tiče nekih stvari koje smo trebali, a nismo odradili u ovoj godini, možda uvijek stavlja naglasak na ove vodovode kojih uvijek nam je malo, želimo što više ljudi priključiti na glavnu vodovodnu cijev, pa evo, nastojat ćemo, kažem, u sljedećoj godini to malo pospješiti. Dakle, možemo očekivati radove na vodovodu u 2024. Pa svakako, evo, prekjučer sam potpisao ugovor sa izvođačem KT Mrina, nekih 630.000 konvertilnih maraka za nastavak vodovoda u Rakitnu. To su zaista velika sredstva koja će omogućiti distributivni vod, odnosno mogućnost priključka pojedinih naselja, odnosno domaćinstava na glavnu vodospremu. 15 milijuna maraka, kako mi je rekao predsjednik općinskog vijeća, je proračun općine Posušje. Evo, zrcaleći primjer na neke okolne općine unutar zapadno-hercegovačke, čak i herceg-bosanske županije, je li to dovoljno, je li to onako neki realan iznos za funkcioniranje općine Posušje? Pa kako bi se rekla, što više para novaca, odnosno to se više i trosi, tako je nekako i kod nas. Sami izdaci su porasli, samo ulaganje u projekte, cijene, definitivno su cijene otišle gore i gledamo to nekako pratiti. Što se tiče, kažem, naše proračun odnosno na općine i gradove odnosno našoj županiji, to je ne bi uvijek najviše manje. Mi smo al pari sa općinom Grude, dok Ljubuški i Grude, oni svakako 3-4 milijuna, oni imaju više prihoda od nas, što je očekivano s obzirom na broj stanovnika i gospodarstvo što se tiče Širokog Brijega, a mi, evo, kažem, pokušamo se uokviriti u taj iznos koji mi imamo i mislim da s pomoći sviših razina vlasti iz Republike Hrvatske onako dosta dobro stojimo u realizaciji tih projekata. Očekivanje nekih europskih investicija, radite li na tome i hoćete li raditi u 2024. godini? Vidjeli smo da ima pozitivnih primjera u ovoj županiji. Ima ih, mi smo kao općina, evo, preko IPA 3, preko graničnu suradnju, to mi isto jedan možda i najljepši i najsvjetliji trenutak u prošloj godini. Kroz vijeće smo uspjeli usvojiti regulacijski plan gdje smo odredili lokaciju za izgradnju edukacijskog rehabilitacijskog centra za djecu s posebnim potrebama i razvoju, poteškoćama u razvoju. S tim projektom smo aplicirali na IPA 3 preko graničnu suradnju zajedno sa udrugom Mocara i Zadra i evo, iskreno se nadam da ćemo dobiti zavidan broj bodova koji će nas uvrstiti nekako na listu tih 4-5 organizacija koji će dobiti ta sredstva da možemo početi samu izgradnju centra. Iako ako i ne dobijemo, gledat ćemo što prije realizirati na ovaj ili onaj način. Gospodine Begić, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Po završetku sjednice općinskog vijeća Posušje razgovarali smo s općinskim načelnikom Antom Begićem.